Pozdrav ljudi, ja sam Slaven iz benda Kontra Efekt. Ovo je naš službeni YouTube kanal koji osim objave pjesama i spotova smo odlučili koristiti i u informativne svrhe, tako da ovu priliku koristim da vas pozovem na naš prvi nastup nakon duže stanke zbog svima znanih razloga. Prvi nastup ćemo imati u Slavonskom Brodu sada u subotu 26. u sklopu festivala Elevation. Osim nastupa bendova bit će tu mnogo raznog zanimljivog sadržaja koji ćemo objaviti dole u opisu videa. Link na sami događaj gdje ćete moći pronaći sve dodatne informacije. Evo, nadam se da ako gledate ovaj video da ste nas ranije negdje vidjeli, da pratite naš rad, pa bi nam bilo drago kada bi lajkali ovaj video te pretplatili se na naš YouTube kanal kako bi naša glazba stigla do što većeg broja ljudi. Hvala ljudi, vidimo se.